Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav na početku još jednog izdanja emisije Svijet fitnessa. I u današnjoj emisiji donosimo vam reportaže s priprema hrvatske bodybuilding reprezentacije. Predstavit ćemo apsolutnu svjetsku i europsku prvakinju u body fitnessu, a dio emisije posvetit ćemo i vama, dragi gledatelji, i to kroz savjete o najboljem načinu treniranja u teretani. Krenimo redom. Hrvatska reprezentacija brusi formu uoči predstojećih europskih prvenstava. Apsolutna svjetska i europska prvakinja Zrinka Fischer u Zagrebu napada europsku titulu u body fitnessu. Kako se pravilno zagrijati u teretani, objašnjava profesor Marino Bašić s Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Pred hrvatskom bodybuilding reprezentacijom su veliki izazovi. Krajem mjeseca na rasporedu je 15. državno prvenstvo, zatim u Španjolskoj slijedi europsko prvenstvo za muškarce, a samo 7 dana nakon toga Zagreb će ugostiti čak 2 velika natjecanja. Europsko prvenstvo za žene i po prvi puta u bodybuilding sportu Athletic Fitness za muškarce. Za ova zahtjevna natjecanja potrebne su i zahtjevne pripreme, a kako dosad teku pogledajte u idućim minutama. Od 22. do 25. ožujka u Makarskoj su odrađene prve pripreme hrvatske reprezentacije u bodybuildingu ikada i možemo slobodno reći da je to povijesni događaj u Hrvatskom bodybuilding savezu. 2 natjecateljice, Zrinka Fischer i Veronika Blažev, 3 seniora, Danijel Miklečić, Petar Krbot i Dražen Vrbančić, te junior Danijel Crnoja, 3 su dana pod paskom trenera i mentora odrađivali trening 2 puta dnevno uz obavezno poziranje na kraju treninga. Poslije napornih treninga reprezentacija se opuštala u bazenu s toplom morskom vodom, a hotel Biokovka pokazao se odličan domaćin, prije svega zbog dobro opremljene teretane, bazena i odlične hrane, naravno one potrebne u bodybuildingu. Po dolasku iz Makarske reprezentacija, i to u nešto širem sastavu, pozirala i kamerama emisije Svijet fitnessa u teretani Fitness Point u Sesvetama. U savezu kažu da su pripreme u Makarskoj predstavljale odličnu priliku da se proanalizira forma naših natjecatelja i natjecateljica uoči predstojećih prvenstava. Malo sam iškicnuo usput, s obzirom da je do natjecanja i već još uvijek skoro 4 nešto tjedna. Forma je za sada dobra, ona ne može biti lošija u ovom trenutku. U čemu se sastoji sad trening u ovom razdoblju? Na odstranjivanju suvišne masnoće, znači to je režim prehrane treninga, treninzi su intenzivniji, puno kraći, sa puno kraćim odmorima. Prehrana je prilagođena tim uvjetima rada sa puno proteina, vrlo malo ugljikohidrata i još manje masnoće. Vrijeme kad se odlučuje forma, ona završna, znači one finese završne, to je zadnji tjedan pred natjecanje. Znači do onog zadnjeg tjedna ima još dovoljno vremena, tako da bit će presudna ona kontrola prije tog zadnjeg tjedna. Mi već dugi niz godina uvijek dolazimo sa medaljama sa tih velikih natjecanja. Ako ne sa medaljama, onda naši natjecatelji, ako je reprezentacija brojnija, uvijek barem 2-3 uđu u finale. Finale je prvih 6 natjecatelja. A recimo da vam predočim što znači finale na jednom svjetskom prvenstvu, to je obično konkurencija u kategoriji zna biti od 20 do 30 ljudi. Svi su oni u svojim kategorijama, po meni, mogu dostojno prezentirati hrvatski bodybuilding, ali najviše nade bi mogli, pa ne mogu sad izdvojiti favorita, ali ajmo reći potajno, od toga što te dečke duže znam. To je Danijel Miklečić i Dražen Vrbančić. I Sandi Merović tu spada u taj uži krug jer je bio na zadnjem svjetskom prvenstvu, bio je 6. O formi naših natjecatelja posljednju riječ imat će suci. Iako možda već imate svog favorita, može se dogoditi da stručno oko suca bodove dodijeli nekom drugom. Na koji način suci u bodybuildingu ocjenjuju formu pojedinoga natjecatelja i na što prilikom njegova nastupa najviše obraćaju pozornost, za Svijet fitnessa objasnio je međunarodni sudac u bodybuildingu dr. Damir Sirovina. Suđenje u bodybuildingu je prilično zahtjevno, budući da nemamo metar ili neki drugi mjerni instrument koji možemo koristiti tijekom provjere sportskih rezultata. Dakle, oslanjamo se na oči, na naš doživljaj, u biti na naš mozak koji će onda nama reći ko je bolji, a ko lošiji. Kao i u svim sportovima na kojima
u kojima dojam ostavlja konačni rezultat. Suđenje u bodybuildingu je dosta zahtjevno i stavlja priličnu odgovornost pred suce. Upravo zbog toga i kad govorimo o suđenju, onda za sudačkim stolom vidite obično 5, 7 ili 9 ili više sudaca, ovisno koji je rang natjecanja, tako da može biti i preko 10, tako je neparan broj sudaca, i u suđenju se u pravilu skidaju najlošiji i najbolji rezultat, dok se ostali rezultati zbrajaju i onda se uzima srednja vrijednost. Tako da ukoliko imate suce koji nemaju recimo dovoljno znanja ili imaju neke svoje miljenike, u pravilu će takav rezultat takvog suca otpasti ako su svi ostali za nekog drugog, ako odluči da je neko drugi bolji, tako da u pravilu onda nema nekakvih velikih nepravilnosti u samom suđenju. 4 osnovne kategorije u ocjenjivanju su proporcija, definicija, simetrija i mišićavost. Koja od tih kategorija donosi najviše bodova natjecatelju? U pravilu najvažnija je simetrija. To ovisi i o federaciji i ovisi i o napucima glavnog suca, odnosno sudačke komisije koja odgovara nekakvoj međunarodnoj federaciji, ali u pravilu u bodybuildingu je sama simetrija, figura, naravno tu onda ulazi količina mišića, ulazi definicija i sve ono ostalo, ali ta simetrija, taj sklad cijelog tijela, dakle čovjeka, žene ili muškarca, je najbitniji čimbenik. Ukoliko neko, ima jako dobro izdefiniran gornji dio tijela, a donji dio tijela mu je lošije izdefiniran, to mu je priličan minus. Dakle, tijelo treba biti i skladno izdefinirano uz to što je skladno izgrađeno. Znači li ako je bodybuilder ogroman, ima jako puno mase na sebi, da će odmah dobiti puno bodova od sudaca? Da, ako uz sve ostalo ima skladno tijelo, dobro je izdefiniran i što je najvažnije, jako dobro zna pokazati to što ima. Dakle, vi možete imati jako velik gornji dio tijela, ako vam noge nisu odgovarajuće velike, to je priličan minus. Isto tako, mnogi natjecatelji koji su relativno mladi u natjecanju, dakle sudjeluju u natjecanjima godinu ili dvije, imaju veliki problem sa pokazivanjem svog tijela. Budući da moraju pozirati pred sucima koji sjede malo ispod njih, često mladi natjecatelji poziraju za publiku, pokazuju se i stežu se, publici ili gledateljima, dok zanemare suce, i onda na kraju to može biti minus, budući da ih mi ne vidimo dobro. Ja kao sudac ne mogu suditi prema tome što sam možda vidio u slačionici ili što sam možda vidio negdje vani, ili znam da taj čovjek ima jako dobro tijelo i da je stvarno superiorni natjecatelj. Ja sudim ono što vidim u tom trenutku, budući da je to jedino pošteno i jedino objektivno. Tako da postoje mnogi natjecatelji koji nažalost igraju loše i onda izgube puno bodova, mada su bolje građeni od nekih drugih koji ih pobjede, i to se zna i u svjetskim krugovima, a i kod nas se zna ko su ti ljudi u pravilu, ali to je tako, neko ima smisla, neko nema. Evo samo što pitanje, koliko je maksimalni broj bodova kojeg bodybuilder može skupiti na bini? U biti treba imati minimalan broj bodova. Dakle, mi postavljamo rang mjesta, dakle prvo, drugo, treće, četvrto, što imate manji broj bodova, to ste na boljoj poziciji. Dakle, ovisno o broju sudaca ćete imati i broj bodova za... A da hrvatski bodybuilding ne bi ostao samo na seniorima, pokrećemo akciju za mlade nade i sve amatere koji se žele okušati u ovom sportu. Po mladim nadama predstavljamo koga? Marko Radjelović. Odakle dolazi? Iz Zagreba. Koliko ima godina? 21. I naravno pitanje koje svima postavljamo, odakle interes za bodybuildingom? Pa krenuo sam prvo sa Ultimate Fightom i tako sam onda krenuo u teretanu i onda su me povukli dečki iz teretane da krenem trenirati s njima i tako sam krenuo, to me oduševilo i bilo stvarno odlično. I tako sam se odlučio početi natjecati s tim, znači pripremiti se za to i pokrenuti sam natjecati. Pretpostavljamo da zbog toga niste zapostavili Ultimate Fight? Pa nisam, još se uvijek bavim Ultimate Fight. Zamijetio sam Marko Teretani kak trenira, zamijetio sam genetski potencijal u njemu. Jedno šteta što nismo se prije čuli, vidjeli, upoznali, pa eto ovom prilikom pozivam sve neka se jave u teretani nekome ko zna, nekim trenerima ili meni se može javiti preko maila. Ako ima dečki koji su zainteresirani ili cura mladih nada da se spreme za sljedeću godinu, jer za ovakav sport je stvarno potrebno rano planirati, unaprijed doslovno godinu dana, jer on je sad
tu ima godina i nešto do sljedećeg natjecanja i on će već lagano krenuti na pripreme i razmišljati u tom smjeru. U teretani u kojoj trenirate, obratite se treneru ili na www.forum-teretana.com. Najbolje među amaterima predstavit ćemo u svijetu fitnessa. Ima 32 godine, body fitnessom se bavi 6 godina i u tom je kratkom vremenu uspjela osvojiti sve što se u ovom sportu moglo osvojiti. Apsolutna je europska i svjetska prvakinja u ženskom bodybuildingu. Poštovani gledatelji, svijet fitnessa ponosno predstavlja Zrinku Fischer. Ni trudnoća je nije zaustavila u bavljenju ovim sportom. Samo 11 mjeseci nakon što je rodila kćerkicu, ponosno je pozirala na pozornici i odmah osvojila ni više ni manje nego naslov svjetske prvakinje u body fitnessu. I s ovako malim udjelom masnoće u svom tijelu uredno je dojila svoje dijete. Djecu obožava, a kao učiteljica stalno je okružena djecom. Njezin uspjeh dokaz je da se uz poslovne i obiteljske obveze žena može izboriti za svoje mjesto u natjecateljskom bodybuildingu, jer, kako Zrinka kaže, nema toga što žensko tijelo ne može. Izvrsno je tekla natjecateljska karijera, odmah od prvog mjesta, od prvog natjecanja prvo mjesta kupim. To je strašan jedan kik koji te gura prema naprijed, naravno. Mislim, naravno da je lakše imati odmah odskočnu dasku, biti odmah prvi, pa nižem uspjehe iz godine u godinu, apsolutno državna prvakinja, apsolutno evropska prvakinja, apsolutno svjetska prvakinja, do prvakinja Mediterana. Ima jako puno titula, ali evo, uglavnom ove bitne sam izdvojila. Sve te velike titule ne bi bile moguće bez strogog režima prehrane i treninga. Može u kratkim crtama, dakle, kako izgleda prehrana, kako trening u ženskom body fitnessu? Prehrana? Znači, odmah da razjasnimo, u muškom i u ženskom tjelograditeljskom sportu manje više plan prehrane i plan treninga je isti. Evo plan prehrane, plan treninga sada, koliko imamo 4 tjedna do natjecanja. Obroci su svaka 2,5 do maksimalno 3 sata, mali obroci. Ugljikohidrati svedeni na minimum, ja ih cikliram. Proteini držim stalno na visokom nivou. Treninzi 2 do 3 puta tjedno. Dnevno. Mozak više ne radi. 2 do 3 puta dnevno, dižem se jako rano ujutro u 5:30, dok ja napravim kardio, tamo mi se malena probudi, pa sredim nju, onda odem na posao, poslije posla vratim se kući, opet malena, muž, kuća, kuhanje i onda popodne trening u teretani. Sad, ako ostane još vremena, navečer još jedan pozing vježbam. Jer ja inače pozing vježbam rano ujutro u sklopu kardija. Kuća, obitelj, dom, je se može sve iskombinirati, stići na vrijeme uz ove naporne treninge i naporan režim prehrane? A može se, u zadnje vrijeme svi me pitaju kako uspijevaš, koja je tajna, pa nema neke posebne tajne stvari u organizaciji vremena i neke se stvari mora žrtvovati. Nema kod mene da ja sjedem popodne, ja super, evo mi Dr. House, sad ću ja upaliti pa ću se malo diviti, nema toga. Znači mora sve biti isplanirano od trenutka kad se ja ustajem do trenutka kad ja spavam. Jel se nešto desi što nije zaplanirano, recimo mala nedavno prebolela upalu grla, suprug je uganio gležanj, recimo to me onda malo izbaci iz moje kolotečine, tad nastanu manji problemi, ali ne dozvoljavam jednostavno da mi se išta uplete u moju sportsku karijeru. Beba je na prvom mjestu, suprug, obitelj naravno i onda sport, ali nekako uspijevam ja tu uvijek izbalansirati da podmirim i ove obaveze i one obaveze i opet vraćam se na pitanje kako, ne znam kako, organiziram se dobro. Evo, iz vaših odgovora nekako možemo zaključiti da je ovaj sport, ako želimo uspjeti u njemu, zahtjeva puno odricanja. Možemo to staviti ovako, koliko uložite toliko će se vratiti. Ako ne idete linijom manjeg otpora, ako ne tražite lakše puteve, ako ne izmišljate, ako prihvatite glad kao jednu sastavnicu ovog sporta, ako prihvatite umor isto kao sastavnicu ovog sporta, rezultati će biti tu. Naravno, ako ste tako uspješni, onda dobijete i sponzora, pa tako ja imam svog sponzora, SciTech Nutrition, koji meni uvelike pomaže. Dok nisam imala sponzora, bilo je teško, tu se radilo po 2-3 posla da bi se podmirale svi izdaci koje ovaj sport ima, a ima ih, jer ovo nije jeftin sport. Evo sam da vam kažem primjera radi, ja čekam badić da mi stigne iz Amerike koji košta $2000. Zagreb je domaćin Europskog prvenstva za žene, idete na to prvenstvo i kakvom se plasmanu nadate? Naravno da idemo u velikom broju, mi kao ekipa ženska. Jako se radujem,
jako velika stvar zato što je kod nas u Hrvatskoj. Pogotovo zato što nas put recimo neće izmoriti, kod kuće smo domaćini, imat ćemo domaću publiku. Ako je pitanje koje se plasmano nadam se obraniti titulu, naravno. A vidjet ćemo. Nekad je čak teže malo obraniti titulu nego je napadati. Želite li biti u vrhu? Koristite sportsku prehranu Inkospor. U jednom od najljepših trgovačkih centara, zagrebačkom Green Goldu u Radničkoj cesti, otvoreni su prvi dućani budućeg lanca sportske opreme i modnih marki City Sport i Mondo Exclusive. Već za mjesec dana ekskluzivni dućan sportskih marki City Sport otvara se u Splitu, a nakon toga svakog mjeseca jedan novi dućan diljem Hrvatske. Imamo plan nekih 10 dućana otvoriti u Hrvatskoj i većim gradovima. City Sport sa brendovima koji su svima poznati, Leđeon, Živovom, Kelme smo dobili sada distribuciju koju je nekad nosio Real Madrid, čuveni španjolski klub za koje znate, Munich za mali nogomet, N2. Oblačimo mnoge prvoligaše u Hrvatskoj, u rukometu, košarci, nogometu, čak i u Bosni i Hercegovini koji zastupamo i reprezentaciju Bosne i Hercegovine, reprezentaciju Crne Gore, dole mnoge prvoligaše u košarci, tako da smo jako, ajmo reći, prisutni u sportu, što su već vrhunski sportaši znali kod nas se prepoznati. Uz prodavaonice vrhunske sportske odjeće, obuće i opreme u Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu po prvi puta stiže i modna kuća Mondo Exclusive. Lanac Mondo Exclusive dolazi iz 10 prodavaonica u 10 najvećih gradova Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Posjetite novo otvorene dućane City Sport i Mondo Exclusive u Green Goldu i na jednom mjestu pronađite vrhunsku odjeću za sport kao i ekskluzivne modne marke City Sport i Mondo Exclusive u Green Goldu. Sljedeće minute svijeta fitnessa, poštovani gledatelji, namijenjene su vama. Dolaskom proljeća i toplijeg vremena, velik broj rekreativaca odlučuje se na odlazak u teretanu, no za trening je potrebna dobra priprema, odnosno zagrijavanje. Kako pravilno zagrijati mišiće za dobar trening, objasnit će profesor Marino Bašić s Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Kada govorimo o vježbanju u teretani, postoji jedan vrlo bitan segment kako za vrhunske sportaše, tako i za rekreativce. A to je onaj dio što se odnosi na zagrijavanje, znači za pripremu organizma na onaj rad koji će slijediti. Ako gledamo zagrijavanje, postoji neko opće zagrijavanje. To se obično sastoji od trčanja na nekoj pokretnoj traci, vožnje bicikla, to je bicikla ergometra i slično. Nakon čega slijedi neko specifično zagrijavanje. Specifično zagrijavanje bi se odnosilo na ono što je slično, to je što sličnije onome što će se dešavati u glavnom dijelu treninga. Ako je riječ o vježbanju sa vanjskim opterećenjem s utezima ili nečim takvim, tada možemo koristiti u zagrijavanju utege ili neko drugo sredstvo poput medicinke. Još jedna stvar, nakon toga slijedi specijalno zagrijavanje, to bi se odnosilo od onih prvih serija koje su lakše. Znači ako je riječ o bench pressu, ako izvodite recimo serije radne sa 100 kg, znači zagrijavanje specijalno ćete izvoditi sa 50%, recimo sa 50 kg. Sada ćemo prikazati jedan fond vježbica koji se provode sa medicinkom za zagrijavanje, ali umjesto medicinke, ako nemate medicinku u svom fitness centru, možete koristiti i ploču koja može biti 2 kg, 5 kg, znači ne smije biti preteška, tako da se može napraviti veći broj vježbi povezanog, znači u biti neki kompleks vježbi. Može se napraviti 5-6 vježbi po jedno 3 do 5 ponavljanja, najbolje recimo jedno 5 vježbi po 5 ponavljanja da bi se pripremilo za rad koji slijedi. Znači jednostavno pružanje
u zglobovima kuka, koljena, stopala, znači jednostavno da bude vježba što više funkcionalna, znači da što više mišića iz zgloba sudjeluje. Idemo zasuci, okreni koljeno, nogu. Ovo su zasuci gdje se može, znači, vrtiti noga tako da se rastereti koljeno. Idemo dalje, idemo zamasi od dola. Tako, digni se na prste, bravo. Nakon toga ide sjeća drva. Znači stavimo jednu nogu naprijed i radimo pokret poput sjeće. Tu je bitan prijenos težine. Idemo druga noga. Vrlo je bitno da sve vježbe budu tehnički dobro izvedene. Idemo na iskorake. Ok, iskoraci sa medicinkom iza glave. Iskoraci sa zasuk, znači može biti zasuk u suprotnu stranu, znači iskorak na desnu nogu, zasuk na desnu. Bitno je samo da tijelo bude ravno, da koljeno ne prelazi prste i da kad se vraćamo da stražnju nogu ne mičemo. Idemo na vježbu kruženje, udarac pa kruženje, znači okreni se prema tamo, ok, digni se na prste. Ova se vježba zove oko svijeta, znači kruženje. Nakon toga idu sklekovi koji su napredniji, mogu napraviti i vježbu gdje su obje ruke na medicinki i zadnja vježba su bočni iskoraci. On to radi recimo u poskoku, a može se raditi i bez. Znači ovo je bio prikaz jednog kompleksa vježbi zagrijavanja. Naravno da znači to ovisi o kreaciji trenera ili nekog ko vam kreira programe, znači neke vježbe se mogu promijeniti, izmijeniti i slično. Bitno samo da one budu što više funkcionalne, da što više zgloba sudjeluje, što više mišića i da se napravi dovoljno velik broj ponavljanja da bi se pripremili za rat. Naravno da ne treba pretjerivati sa težinama i da ne treba pretjerivati sa brojem ponavljanja, da se ne bi jednostavno previše umorili. Obično zagrijavanje traje od 5 do 10 minuta, a u pravilu bi napravili recimo onog općeg zagrijavanja 5 minuta, recimo bicikla, ergometra ili trčanja što smo govorili i može se napraviti 5 do 10 minuta ovog zagrijavanja, specifično. Što se tiče zagrijavanja za početnike i zagrijavanja za napredne vježbače, razlika je samo u tome, vježbe mogu biti iste i tako dalje, ako su tehnički dobro izvedene. Jedna je stvar da oni koji su napredni, oni mogu proizvesti veću silu, spremni su, mogu dići veće težine, pa njima treba biti zagrijavanje malo duže i ja bih preporučio više ovih specijalnih serija zagrijavanja. Što se tiče neke opreme, morate imati odjeću koju se uvodno sjećate što se tiče majica i sportskih gaća. Bitan je ručnik, naravno ako stavite na spravu, pošto dosta ljudi koristi što se tiče znoja. I stvar koja je isto jako bitna, da samo sa sobom nosite bočicu vode ili neku izotoničnog napitka da se ne bi javila dehidracija ili nešto slično. Također su tu i neke druge upute, što se tiče jela prije teretane i tako dalje, najbolje par sati prije da se ne jede, to ovisi dosta individualno, ali 2 do 4 sata obično, zavisi od pojedinca. U sljedećem emisiji ćemo govoriti o jednom dijelu treninga, to jest energetski dio treninga u kojem je cilj da se jednostavno ubrza metabolizam koji nakon takvog treninga, to jest nakon takvih vježbi može biti ubrzan po nekoliko dana, a posljedica toga je gubljenje potkožnog masnog tkiva i podizanje izdržljivosti. Govorit ćemo o nekim protokolima poput vremenskih setova, tabata protokola i sl. O svemu ostalo što vas zanima, bilo kakva pitanja na koja ćete tražiti odgovore, možete pogledati na stranici www.sportskitrening.hr. Imate rubriku online trening i online pitanja i odgovore, tako da u kratkom vremenu možete dobiti sve odgovore na sva vaša pitanja.
Potrebu za treniranjem u teretani nemaju samo natjecatelji u bodybuildingu. Što više, teretana ili anaerobni trening potreban je svim sportašima, bez obzira na sport u kojemu se natječu. Iako se možda čini da nogometaši najveći dio svojeg treninga provode na travnjaku, rezultati koje postižu loptom ne bi bili mogući bez treninga s utezima. U današnjoj emisiji pogledajmo kako izgleda trening nogometaša Haška, koje smo snimili u fitness centru Wipe Off u Zagrebačkoj Dubravi. Što se tiče treninga nogometaša u teretani, treneri bi se poslužili klasičnom teorijom kondicijske pripreme, ojačavanje sposobnosti motorike i morfološke karakteristike nogometaša uz posebnu pozornost na njihov zdravstveni status. Odmah je vidljivo da inzistiranje na tjelesnoj masi i mišićnoj definiciji u ovom slučaju nije toliko potrebno. Što se tiče mase definicije, tu je dosta specifična stvar, zato što oni koliko bi trebali imati mase, toliko bi trebali biti i izdefinirani. Što to znači? To znači da u nogometu su sposobni brzo promjene kretanja, znači nekakva agilnost, nekakva eksplozivnost. U tim treninzima se teško može nabiti neka masa, klasična masa kao u bodybuildingu. Tu dolazi do izražaja snaga koja je izražena oblikom skočnosti, oblikom trzaja, brzog kretanja, brze promjene i ostalih stvari. Drugačiji jedan segment je teretana, ali nije u onom obliku kao bodybuilding. Nogometaši zagrebačkog drugoligaša Haška spremno su nam izveli svoj trening u fitness centru Wipe Off. Iako im je trening na travnjaku i igranje s loptom zabavniji dio sporta. I tu su odmah vidljive dvije vrste treninga kod nogometaša, tehničko-taktički i kondicijski trening. Ovaj u teretani je kondicijski. Što se tiče njihovog anaerobnog treninga, to je ova upravo ta kondicijska priprema, same teretani, a što se tiče aerobnih treninga, mislim da je tu kod njih izraženo u obliku samog treninga na terenu. Individualno ja mislim da bi oni trebali tu i tamo onako raditi sebi sami jedan trening tog anaerobnog oblika treniranja, ali dovoljno oni trče i na samom treningu. Tada u principu suhi trening je samo trening u teretani koji se bazira na snazi, a onda individualno po njima vidi se normalno Olić i ekipa koja trče više, bolje, jače, koji su sigurno sa strane odradili još ekstra trening. Evo samo još jedno pitanje, to je uvijek ono koje se tiče prehrane, dakle kako bi izgledala prehrana jednog nogometaša i koliko je ona različita od prehrane jednog bodybuildera? Pa ovako, opet kaže specifičnost, apsolutno, zato što u bodybuildingu se radi na povećanju kalorijske vrijednosti unosa prehrambenih energetskih sastava, dok recimo kod mladih nogometaša se to bazira na pravilnosti unosa, reći, čistih proteina, onda ugljikohidrata koji se ne zadržavaju, nego koji izlaze u obliku energije. Znači nema tu neke mase preko prehrane, više tu zdrava prehrana gdje treba biti raznolikost, više vitamina i minerala i koja im na kraju pomaže da se i organizam regenerira, za sljedeći trening, a opet koji i ne stvara nekakav oblik težine u želucu i težine samog sporta. Toliko u današnjem izdanju Svijeta fitnessa. Gledajte nas idućeg puta i držite se ustaljenih pravila. Pazite na prehranu, ne pretjerujte u teretani i dovoljno se odmarajte. Do idućeg susreta, srdačan pozdrav!